I zelena akcija se na svoj način priključila postupku između Republike Hrvatske i tvrtke Razvoj Golf. Provjerili smo koji se još sporovi oko projekta golfa na srđu vode. Rekordno poskupljenje dizela od 11 kuna odrazit će se ne samo na vozače, već i na novčanike svih ostalih građana, jer dolazi do poskupljenja srodnih dobara. Zbog radova u Cavtatu, koji su se nastavili unatoč zabrani lučke kapetanije, došlo i do fizičkog obračuna. Poštovani gledatelji, dobar dan. Gradonačelnik Mato Franković otputovao je u Pariz kako bi sudjelovao na arbitražnom postupku između tvrtke Razvoj Golf i Republike Hrvatske. Oko projekta golfa na Srđu lome se koplje već desetljeće, a ovo je samo jedan od sporova u nizu. Provjerili smo kako na cjelokupnu situaciju gledaju u zelenoj akciji, s obzirom da se i sami s tvrtkom Razvoj Golf spore godinama. Ivana Smilović. Prebacivale su se loptice s jedne na drugu pa na treću stranu oko projekta golfa na Srđu godinama. Mnoštvo sporova, prosvjeda, formalnih i neformalnih rasprava dovelo je do arbitraže između tvrtke Razvoj Golf i Republike Hrvatske zbog neostvarenog projekta, na koju je i gradonačelnik Franković otputovao u Pariz. A dio procesa je i udruga Zelena akcija, koja se također spori s tvrtkom Razvoj Golf. Tražili smo pristup predmetu. Tu nam je za dušu dopustio, međutim bez ikakvog uvida u predmet spisa, tako da mi u biti samo možemo nagađati o čemu se tamo raspravlja. I u tom svojem dopisu od nekih 35 strana smo, koje što nam je bilo ograničeno mandatom koji nam je dao sud, smo nastojali pojasniti sve okolnosti tog slučaja i ukazati na to u principu da je nezakonitost tog projekta dokazana na pred hrvatskim sudovima. O čemu se točno raspravlja, nemoguće je saznati. Arbitražu još jučer nisu htjeli komentirati ni iz tvrtke Razvoj Golf, a zanimljivo je da u takvoj proceduri države nikad ne mogu biti tužitelji, već su po defaultu to investitori, tako da postoji samo pravo na obranu. Ovo je prvi postupak arbitraže, a spor počiva na sporazumu o zaštiti ulaganja između Hrvatske i Nizozemske, gdje je tvrtka Razvoj Golf prijavljena. Europski sud pravde, to je sud koji tumači pravo Europske unije, rekao da su u svojoj biti ti sporazumi protivni pravu Europske unije, s obzirom da postoji unutarnje tržište između zemalja i ne mogu se zemlje međusobno suditi na arbitražnim sudovima, jer postoje europski sudovi koji rješavaju ta pitanja. A naročito u kontekstu ovog projekta gdje se radi o primjeni europskog prava, dakle europskog prava koje se odnosi na zaštitu okoliša. Drugi postupak koji je čelnik Razvoj Golfa Aaron Frenkel podnio osobno protiv države vjerojatno je posljedica upravo takve odluke. Očekuje se da će ta procedura trajati godinama, a u tijeku su i drugi sporovi. Tako je Zelena akcija trenutno na Visokom upravnom sudu zbog dozvola koje je Ministarstvo zaštite okoliša i energetike izdalo tvrtci Razvoj Golf, a identične dozvole su prethodno ukinute. Zbog kampanje koju su vodili u Dubrovniku i tvrdili da Razvoj Golf vrši pritisak na državu, Zelena akcija je na sudu zbog klevete. To je projekt koji je po svemu sudeći u kojem se pogodovalo na razne načine kroz sve ove godine. I naravno, to je ono što naši političari ne sažaju. Kad pogodujete, to ne znači da ste dobili na svoju stranu te kojima pogodujete. Oni uvijek mogu okrenuti to suprotno. Dakle, okrenuti pilu naopako i reći da samim time što se niste se držali zakona, da ste vi njih nejednako tretirali. A kako se ovo moglo izbjeći? Iz Zelene akcije kažu tako da se držalo zakona. Dodaju da im se čini da se praksa pogodovanja i umiljavanja investitoru ipak i dalje nastavlja. Spremnik od 50 litara benzina skuplji je za 11 kuna, dok je prosječni spremnik dizela skuplji za 14 kuna, a prosječni spremnik LPG-a zadržava istu cijenu. Poskupljenju će se odraziti i na srodne proizvode i usluge, a sa ekonomske strane pojašnjeno je kako uopće dolazi do inflacije koja dovodi do poskupljenja u svim srodnim sektorima. Mija Josipović. I opet udar na građanske novčanike. Cijena dizela ima povijesni rekord. Sada će svaki vozač platiti 14 kuna veću razliku za napuniti svoj spremnik u odnosu na prošli tjedan. Građani su svjesni kako poskupljenje goriva za sobom u nebo vuče i ostale cijene. A vjerujte, svako poskupljenje je udar na sve potrošače, a poglavito na najniže dole umirovljenike, nažalost socijalne slučajeve. To treba da se zapita naša vlast. Rekao sam vam da sve vuče i poskupljenje i kruha i svi drugi živežni namirnica koje
svakodnevno koristimo doma u domaćinstvu. To je stvarno grozno. Cijene su katastrofa za sve, a za gorivo danas je auto moranje. Tako da mislim da je to previše malo. Za ekonomiju sve će poskupiti, što je normalno. To potiče sve ostalo. Prema tome i još i daljnije vrijeme će poskupivati i plin i gorivo. S ponedjeljka na utorak cijene goriva su porasle, no s poskupljenjem goriva dolazi do lančane reakcije gdje dolazi do poskupljenja i prijevoza i prehrane i struje, gotovo svih proizvoda i usluga. Zašto je gorivo posebno važno? Važno je zato što će to utjecati na troškove prijevoza. U Hrvatskoj kad se pogleda za kolovoz, cijena prijevoza je porasla negdje oko 9,9%. A to se onda opet preljeva u sva dobra i usluge, jer gotovo svako dobro je u nekoj svojoj fazi proizvodnje moralo biti prevezeno kamionom ili automobilom. Kada se od hrvatske prosječne plaće, koja iznosi oko 7000 kuna, oduzme 536 kuna koliko je sad potrebno uliti u spremnik od 50 litara, tada će građanin morati za samo jedno tankanje mjesečno odvojiti 13% svoje plaće. Da, vozač, ali samo ja više, slabo ja to vozim i baš me te cijene, ha, pogađaju me naravno, moram se voziti, ali ima koliko ima. Znači ja ću kupiti za 100 kuna ili za 200 kuna, a koliko iziđe, to je to, nema drugije. Pa slušajte, što se mene tiče, odrazio se i na mene normalno, jer ne samo da imam aute, nego i druge stvari, a odrazio se i na sve druge proizvode koje je normalno, koje zahtijevaju transport i ostale. To je sasvim normalno. I dok su u Hrvatskoj poskupjele sve vrste goriva od benzina do dizela, u Bosni i Hercegovini cijene goriva za sada se nisu mijenjale, pa tako cijena benzina u susjednoj državi iznosi oko 8,47 kuna, dok je u Hrvatskoj 11,2 kune. Zbog toga mnogi preko granice hrle napuniti tank. Nakon dojave o građevinskim radovima u Cavtatu koji su se nastavili unatoč zabrani lučke kapetanije te u fizičkom obračunu do kojeg je tamo došlo, odgovore smo potražili u policijskoj upravi i u samoj lučkoj kapetaniji. Robert Žarak. Službenici lučke kapetanije utorak su izvršili inspekcijski nadzor nezakonitih građevinskih radova na pomorskom dobru u Cavtatu pored jednog privatnog poslovnog objekta. Ubrzo su izdali rješenje kojim zabranjuju daljnje građevinske radove te su prostor ogradili službenom trakom i službenim znakom zabrane. Navedeno područje su djelatnici ispostave nastavili obilaziti tijekom dana, pri čemu su na prvom sljedećem obilasku zatekli oborenu službenu traku uslijed jakog vjetra, te je ista ponovno pričvršena. Tom prilikom na gradilištu nisu zatekli nikoga osim policijskih službenika. Sljedeći obilazak je bio istog dana, bez promijenjenog prethodno zatečenog stanja. Službena traka bez daljnjih oštećenja, nitko nije bio na gradilištu. Ipak noćas smo dobili dojavu i snimak kako su se radovi ipak nastavili. Autor snimke uz to se požalio kako je fizički napadnut pa je počinitelja prijavio policiji. Možemo reći da smo zaprimili prijavu tijekom jučerašnjeg dana, prijavu muškarcu dobio 36 godina koji je u prijavi naveo da je tijekom šetnje kroz Cavtat bio vrlo drsko i neprimjereno napadnut od strane muškarca u dobi od 53 godine. Provedeni su izvidi prema dostavljenoj prijavi i dakle taj stari muškarac prekršajno je prijavljen prema članku 6 zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira. Navodno napadnuti muškarac snimke poslao i policiji, ali pred naše kamere nije želio. U MUP-u su pokrenuli kriminalističko istraživanje kako bi utvrdili jesu li se unatoč zabrani radovi ipak nastavili. Nakon intervencije utorak, lučka se kapetanija na ovom slučaju angažirala i danas. Djelatnici ispostave su na teren izašli i danas tijekom jutra, pri čemu su obavili nadzor prilikom kojeg nisu uočene promjene na gradilištu. Odnosno nisu se izvodili građevinski radovi, niti je na čestici itko zatečen. Za ovakve prekršaje postoji novčane sankcije koje će se primijeniti tek u slučaju da ovi radovi nisu uvršteni u godišnji plan lokalne samouprave. U posljednje 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 1925 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva danas ukupno 8813.
Među njima je 820 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 116 pacijenata, preminulo je 18 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježena su 62 nova slučaja zaraze koronavirusom. Riječ je o 21 osobi iz Dubrovnika, 16 iz Ploča, 8 iz Vele Luke, 7 iz Župe Dubrovačke, 5 iz Konavala, 2 iz Metkovića, te 1 iz Blata, Korčula i Opuzena. Oporavilo se 36 osoba. U posljednje 24 sata obrađene su 463 uzorka. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 18 osoba pozitivnih na koronavirus. Tri pacijenta zahtijevaju intenzivnu skrb i nalaze se na respiratoru. U samoizolaciji su 494 osobe, a u posljednje 24 sata nije zabilježen slučaj kršenja mjere samoizolacije. Iako je postsezona, u Grušku luku jutro su uplovila 4 kruzera. Prizor je to kakav smo često znali vidjeti u predkorona sezonama. Potroše li i koliko turisti sa kruzera u gradu i koliko se u njemu zadrže, zna Zrinka Majčica. Jesen je po svemu sudeći nastavila ljetnim turističkim ritmom. U gradu još borave mnogi turisti, no i grupe pristigle s kruzera. Dubrovnik je mnogima od njih bio prva luka putovanja. Da, došli smo s kruzerom, ovo nam je prvo pristanište, prelijepo je mjesto. Kakva je ponuda na kruzeru? Imate li hranu? Da, ima puno hrane i dosta restorana gdje se može jesti. Jeste li kupili nešto u Dubrovniku? Nismo ništa kupili, upravo smo stali na našoj turi. Došli smo ovdje s kruzerom. Sviđa nam se ovaj grad. Ovo nam je prvo pristanište. Kakva vam je ponuda na brodu što se tiče hrane, kafića? Ima li možda trgovine nakitom? Da, na brodu ima dosta stvari koje možemo kupiti. Volimo naš kruzer, hranu, sviđa nam se i usluga. Jeste li kupili možda nešto u Dubrovniku? Uzeli smo kafu, hrvatsku, i bila je odlična. Jesu li turisti potrebni gradu? S obzirom na njihovu potrošnju i gužve koje stvaraju, stara i dubrovačka kruzer priča. U Grušku luku jutro su uplovila 4 kruzera, čest prizor iz dubrovačkih pred korona sezona. U Dubrovniku smo samo na sat vremena i imamo vodiča. Mislim da je grad jako, jako lijep, ali nikada ne bih mogla živjeti ovdje jer ima puno skalina. Svatko je vrlo prijateljski raspoložen, a i vodič nam je dao puno dobrih informacija o zgradama, potresu koji je bio, kulturi, crkvama. Ima puno trgovina, zlatarnicu u kojoj sam kupila sebi nešto. Također puno je restorana, kafića, posada je dobra. Svakako ćemo ovo ponoviti. Dobra strana cruising turizma je produljenje sezone te promocija destinacije, no ono negativno su gužve, mala potrošnja kruzer gostiju i ekološki problemi. Došli smo s kruzerom jer smo htjeli doći posjetiti grad za koji smo čuli da je prelijep, povijest, sve ove zgrade. Došli smo ovdje na dan s kruzer brodom, a sada brzo idemo dalje na turu autobusom, tu smo još par sati. Pa kupili smo čokoladu i sada šetamo po gradu, nemamo baš puno vremena za nešto pojesti i popiti. Lijepo je ovdje, voljela bih da imamo više vremena za sjest i popit kavu. S obzirom na sadržaje i cijene koje se gostima nude na samim brodovima, turisti nemaju potrebu potrošiti previše u destinaciji u koju dolaze, a nemaju zato ni mnogo vremena na raspolaganju. Ipak, kada je riječ o turističkim pristojbama, za državne i lokalne proračune računica je i više nego dobra. Na graničnom prijelazu Klek došlo je do kvara radiolinkova Hrvatskog telekoma koji pruža uslugu tehničke podrške informacijskim sustavima carinske uprave, zbog čega je došlo do prometnih zastoja. Kvar je odmah detektiran i isti je otklonjen u jutarnjim satima od strane HT-a, koji je odgovoran za održavanje spomenutih veza, te se funkcioniranje sustava carinske uprave normaliziralo. Do uspostave sustava sva teretna vozila koja su imala T2E ili tranzitni dokument su ručno evidentirana, obrađena i propuštena.
Ljetna sezona u Dubrovniku za mnoge je bila iznad očekivanja. Unatoč znatno manjem prometu od uobičajenog, grad su i ove godine posjetile velike kruz kompanije. U emisiji na dnevnoj bazi od 18 sati dolaske i otkaze rezervacija komentira ravnatelj Lučke uprave Dubrovnik Blaž Pezo. Dakle, kroz 7., 8., 9. mjesec smo imali negdje u prosjeku nekakvih 25, 26, 27 ticanja brodova. Još jedan po ponavljam, naravno, brodovi nisu došli u punim kapacitetima. Evo jedan podatak, do 39. je recimo bilo nekakvih 97 ticanja u našoj luci. I s tim brodovima je došlo nekakvih 80 tisuća putnika. Znači, u prosjeku je to ispod 1000 putnika po brodu. Dakle, sigurno se ove godine nije mogla osjetiti gužva vezana za goste sa kruzera. Najkasnije do 1. prosinca trebale bi se ukinuti vize za SAD. Hrvatska bi tako bila među 39 država na koje se odnosi bezvizni režim sa SAD-om, dok građani svih ostalih moraju podnositi zahtjeve za vizu. Američka strana ima diskrecijsko pravo bez objašnjenja odbiti. Zrinka Majčica. Hrvatska je loni postigla što je dugo priželjkivala. Prag od ispod 3% odbijenih zahtjeva za vize SAD-a. To je bio i najvažniji uvjet za ulazak u krug zemalja koje su za SAD pouzdan i odgovoran partner u pogledu sigurnosti. Svako ukidanje restrikcija, a vizni režim je jedan od najvećih restrikcija u međunarodnim putovanjima, naravno da je jedna pozitivna vijest i može samo donijeti do veće potražnje na međunarodnim putovanjima, samim time i u zračnom prometu između Republike Hrvatske i Sjedinjenih Američkih Država. No i kasnije 1. prosinca elektronički sustav za odobravanje putovanja će omogućiti hrvatskim državljanima da se prijavljaju za poslovna ili turistička putovanja u trajanju do 90 dana bez ishodovanja vize. Ali ne vjerujem da će se ljudi iseliti, samo će putovati i vraća se nazad. A turisti će sigurno dolaziti iz Amerike. Jer puno Hrvata ima tamo. Pa ja mislim da je to jako dobro i mislim da ću i ja sad poći u Ameriku. Broj putnika iz Hrvatske koji će u budućnosti biti prema Sjedinjenim Američkim Državama, mi sa sigurnošću ne možemo reći, ali u svakom slučaju očekivamo povećanje. Mi kao tržište nismo toliko veliko tržište, ali definitivno svako avio kompaniji će značiti ako dođe do potražnje sjedala iz Republike Hrvatske prema Sjedinjenim Američkim Državama, tako da je definitivno jedna vijest koja je definitivno dobra za zračni promet, za zračnu luku Dubrovnik, a i za zračne luke ostale u Republici Hrvatskoj. Kod procedure prelaska zračne granice neće doći do promjena. Provjera dokumenata koji su potrebni za ulazak u drugu državu se obavlja i na zračnoj luci, a između ostalog to je provjera vize. Što se tiče procedure, ona će u budući ostati ista. Dakle, ako neko se utvrdi da ne treba ima vizu, prolazi normalno. Ako treba ima vizu, provjeri se je li ona valjana i putnik može dalje nastaviti putovanje. Potrebno je napomenuti kako se ova odluka ne odnosi na useljeničke vize za koje postoji posebna procedura koja će i dalje ostati na snazi. Prema podacima veleposlanstva SAD-a u Hrvatskoj, strani državljanin koji se želi useliti u pravilu mora biti sponzoriran od strane državljanina Sjedinjenih Američkih Država ili osobe sa stalnim boravkom, budućeg poslodavca, te imati odobrenu molbu prije nego što podnese zahtjev za useljeničku vizu. U subotu se na stadionu Lapad održava otvoreno atletsko prvenstvo grada Dubrovnika. Nastupit će ukupno 10 atletskih klubova u 46 disciplina i svim starosnim kategorijama, a održat će se i dvije revijalne utrke. Rafael Barkiđe. Otvoreno atletsko prvenstvo grada Dubrovnika i ove će godine okupiti atletičare iz Hrvatske i okolnih zemalja. Doće oko 10 klubova, što iz susjednih država 7 klubova, iz naše države 3 kluba. Imat ćemo 46 disciplina u svim starosnim kategorijama i ove dvije revijalne utrke za trenere i građane od 60 km. Događajem se želi ukazati na potrebu za atletikom u Dubrovniku i boljom stazom, koju klub i dalje nema. I atletika je nešto što postoji u Dubrovniku 110 godina, međutim, malo nas ovi uvjeti smetaju, ali evo, gradonačelnik je obećao do godine, pa vjerujemo u to.
Neadekvatni uvjeti organizacijski su izazov, no u klubu su optimistični obzirom na prethodna iskustva otvorenih prvenstava. Zato imamo samo odabrane discipline. 60-600 metara dalj, vortex, znači ne možemo imati sve discipline. Znači samo one koje tehnički možemo odraditi ćemo odraditi, ali bez obzira na to očekivamo 300 natjecatelja. Prva tri mjesta svake discipline bit će nagrađena medaljama i prigodnim poklonima. Natjecanje u Kraljici sportova počinje u subotu od 13 sati, a traje sve do večeri. I kao i svakog dana u vijestima Libertas televizije, vrijeme za servisne informacije. Zbog održavanja autoutrke 21. nagrada Dubrovnika, cesta od mosta doktora Franje Tuđmana do raskrižja za Osojnik će biti zatvorena u petak 8. listopada od 18 sati do nedjelje 10. listopada također do 18 sati. Također biti će zatvorena i cesta od Stare Mokošice do Osojnika u subotu 9. listopada od 11 do 18 sati te u nedjelju 10. listopada od 10 do 18 sati. Zbog neophodnih radova na srednjonaponskoj mreži, sutra, ukoliko vremenske prilike dozvole, bez struje će biti trafostanica Plat Selo u vremenu od 8.30 do 11.30 minuta, a ulice koje će biti bez struje su Smokovjenac pod Gospom te Igrište. Također sutra zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži ukoliko vremenske prilike dozvole, bez struje će biti sljedeće ulice. Zagrebačka kućni brojevi 1 i 2, od Greba Žudijoskih od kućnog broja 3 do kućnog broja 9, te od Srđa od kućnog broja 2 do kućnog broja 26 u vremenu od 8 do 16 sati. Zbog neophodnih radova na srednjenaponskoj mreži sutra ukoliko vremenske prilike dozvole, bez struje će biti mjesta Prodanići, Rožetići, Veliki Žali i Dubravica i to u vremenu od 8 do 17 sati. Dežurna ljekarna je kod zvonika. U ugostiteljstvu i turizmu, to jest djelatnosti pružanja smještaja i pripreme i usluživanja hrane fiskaliziranih računa je bilo 7% više, dosegnuvši 95% veću vrijednost nego 2019. godine. U svim djelatnostima iz sustava fiskalizacije prošli tjedan je vrijednost fiskaliziranih računa povećana za 25% u odnosu na usporedivi tjedan 2020. a za 7% u odnosu na isto razdoblje 2019. pokazuju u ponedjeljak objavljeni podaci Porezne uprave. Od 27. rujna do 3. listopada u svim djelatnostima ukupna vrijednost fiskaliziranih računa dosegnula je 4,1 milijardu kuna, a broj izdanih računa porastao je za 11% na 44,9 milijuna. Za istovjetnih 17% porastao je i broj računa u najvažnijoj djelatnosti u sustavu fiskalizacije, trgovini na veliko i malo, popravku motornih vozila i motocikala, pri čemu im je vrijednost bila veća za 12%. Pritom je u trgovini za istovjetne postotke od 2,7% bio veći i broj i vrijednost računa, dok je u ugostiteljstvu i turizmu prošli tjedan u odnosu na isti tjedan 2019. zabilježeno smanjenje broja fiskaliziranih računa za 18%, no 5% su vredniji. Nakon duge pripreme, uskoro kreće prvo snimanje filma u svemiru. Rusi su lansirali filmsku posadu koja će u orbiti provesti 12 dana. Libertas hashtag. Ovog utorka ruski Roskosmos u orbitu je raketom i putničkom kapsulom s kozmodroma u Kazahstanu lansirao tročlanu posadu, no ovog puta nisu svo troje članova posade kozmonauti, već ih se dvoje na svemirskom letu našlo s drugom misijom, snimat će naime na Međunarodnoj svemirskoj postaji dijelove novog znanstveno-edukativnog filma The Challenge. Posadu dakle čine jedan kozmonaut, ali filmski producent Klim Šipenko te glumica Julija Peresild. Njih dvoje prvi su posjetitelji Međunarodne svemirske postaje koji će tamo snimati scene za film, to je prvi ovo put u povijesti da je jedna filmska ekipa s tom namjerom poslana na postaju. Glumica i njezin producent u orbiti će provesti 12 dana, a namjera im je snimiti nekoliko scena za spomenuti film, čime će prestići plan Hollywooda da na Međunarodnu svemirsku postaju pošalje Toma Cruisa s istom misijom. Radnja filma vrti se oko liječnice koju glumi Julija Peresild, da čiji je zadatak otputovati na Međunarodnu postaju kako bi pomogla liječiti oboljelo kozmonauta. Ona će se u
narednim danima, dakle, baviti glumom, dok će joj kolega Šipenko biti istovremeno snimatelj, tehničar rasvjete i redatelj. U filmu će se pojaviti i kozmonauti koji su već na postaji. Stigla nam je i promjena vremena. Nestabilno vrijeme trajat će, kažu, danima. Vremenska prognoza. Do kraja dana umjereno do pretežno oblačno, povremeno s kišom te pljuskovima i grmljavinom. Oborina će mjestimica biti obilna, osobito krajem dana i u noći, ponajprije na Jadranu i u područjima uz Jadran. Zapuhat će većinom umjereno do jako jugo. Najviša dnevna temperatura na Jadranu između 19 i 24 Celzijeva stupnja. Jutrošnje temperature zraka iznosile su Mokošica, Gruž, Lapa 21, Gorica 20, Župa Dubrovačka 19, Cavtat 18, Gruda 17, Ston, Trsteno, Lastovo 21, Metković 22, Korčula te Ploče 19 i Mljet 18 Celzijevi stupnjeva. Sutra pretežno oblačno, uz kišu, vjetrovito i hladnije. Oborina će često biti obilna, pogotovo na jugu zemlje gdje će biti izraženih pljuskova s grmljavinom. Na Jadranu se očekuju i kraća sunčana razdoblja, ponajprije na srednjem dijelu. Na južnom i dijelu srednjeg Jadrana još uvijek umjereno i jako jugo. U unutrašnjosti Dalmacije i uz obalu temperatura će ići od 16 do 21 Celzijev stupanj. Nestabilne vremenske prilike koje će do kraja dana zahvatiti područje cijele zemlje uzrokovat će nepovoljne biometeorološke uvjete, što kod meteoropata može izazvati lošije raspoloženje i osjećaj umora. Razmjerno naglo zahlađenje u drugom dijelu dana, osobito u unutrašnjosti, može uzrokovati tegobe bolesnicima koji boluju od krvožilnih i plućnih bolesti. Iako je vrijeme idućih tjedan dana nepovoljno, mnogi pa i do zimskih mjeseci nemaju namjeru izbaciti kupanje iz svog rasporeda. A evo i pregleda gdje se i na kojim plažama možemo bezbrižno kupati, a koje se za kupanje ne preporučuju. Iako su ispitivanja razine kakvoće mora kroz ljeto pokazivala i nezadovoljavajuću kakvoću, zadnje ispitivanje koje se provodilo dva tjedna pokazalo je izvrsno stanje. Ispitano je 120 uzoraka razine kakvoće mora u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Od Prevlake pa sve do Korčule stanje mora je izvrsne kakvoće. Krajnji jug županije već je tjednima zadovoljavajuće ili izvrsne kakvoće, dok je najduže nezadovoljavajuće bilo na području Stare Mokošice, no i to se stanje prošli mjesec popravilo. Zadnje zabilježena izvrsna kakvoća mora dopušta kupanje na svakoj plaži. Bilo je to sve u vijestima. U emisiji na dnevnoj bazi uskoro govorimo sa ravnateljem Lučke uprave Dubrovnik Blažom Pezom. O kruzer sezoni, najavama za iduću i vječnoj temi jesu li kruzer gosti više od štete ili koristi destinaciju u kojoj dolaze. Ostanite svakako i dalje uz naš program. Lijep pozdrav i doviđenja.